Oružanih snaga sudjelovali su vojska, američka vojska, poljska i slovenska vojska. Ono što je bitno za istaći da je ova prva vježba gdje su oružane snage lansirale raketu iz novo nabavljenog sustava Mistral. Odakle je nabavljen sustav? Sustav je dakle francuske proizvodnje. Možete li nam objasniti kako funkcionira? Pa, nema neke velike razlike u odnosu na druge sustave što se tiče samog funkcioniranja. Dakle, on svojom kamerom zahvaća sam zrakoplov, njegovo zračenje i na taj način se lansira prema zrakoplovu.